Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o suovisnosti i u biti šta znači izlječiti suovisnost, odnosno riješiti se suovisnosti. Prije nego krenemo, svakako vas pozivam da se pretplatite na moj kanal i uključite obavijesti, odslušajte reklame i za to vam hvala. Idemo, znači, suovisnost. Već kako znate, znači moj stav je da nije naš problem, znači to što ne znam, nam u životu dolaze ljudi iz klaster B-a, što imamo neke odnose riješene ili neriješene sa narcisima. Problem nam je što smo suovisni. I sada, postoje tu jako puno kontradiktornih mišljenja, znači ono kako se izliječi suovisnost, kako izliječiti kompleksni PTSP i slično. I ja sam sama jako, jako puno razmišljala o tome, znači uz to neko informiranje i edukaciju, znate, da ja kažem, sve to ima smisla ako vi sjednete i počnete razmišljati o tome. I na ovo razmišljanje me čak naveo jedan jako konstruktivan razgovor sa jako dragom i osobom, pa pozdravljam, hvala. Šta znači u biti izliječiti suovisnost? Znači, da li mi možemo izliječiti suovisnost? E sad, znate, ono što znate, ono od nedavno, kao nešto ja nosim, ne kao ja stvarno nosim naočale jer sam kratkovida, ne, dalekovida, pardon. Dalekovida sam, ono što se u narodu kaže, kratke su mi ruke. To ide s godinama i šta je, to sam spominjala i u tom videu, šta je problem godina? Problem godina nisu godine, problem godina je kada ih ne prihvaćamo. Naravno da tomu jako puno sad pomažu i ti neki trendovi mladosti. Znači, mladost se tretira kao poželjno stanje i poželjna dob. Ja imam dojam da onako ljudi su skloni smo otpisivati one preko 40 i slično, što je po meni jedan apsolutni nonsens koji, da se razumijemo, donosi jako puno dobrog posla brojnim industrijama. Znači, da samo spomenemo farmu, kozmetiku, estetsku kirurgiju i slično. A u biti, otkud taj posao? U tome što ljudi ne prihvaćaju. Znači, da godine jednostavno idu i prolaze. E sad, u čemu je tu, znači, kvaka 22? Prihvaćali mi ili ne, te godine idu. Jel? Tako da, mislim da je bolje da prihvatimo, jer neprihvaćanjem ne mijenjamo objektivne činjenice. I onda ću vas samo podsjetiti, objektivna također činjenica jeste da i vrijeme ne postoji, tako da ma koliko protječe, pa idemo i na Schrödingera, ono, mačka jeste i nije, mi isto i jesmo i nismo i možda smo jedna velika kozmička pogreška, tako da mislim, opustite se. Opustite se i prihvatite da je život upravo takav kakav je. I u tom kontekstu ja držim da trebamo gledati i suovisnost. Znači, prihvatite suovisnost kao realitet. Prihvatite kompleksni PTSP kao realitet. I onda ja uvijek kažem, ono što mi možemo, već je velika stvar, jako je veliki korak prihvatiti i reći, ok, ja sam suovisna. Znači, šta to znači? Ja imam potrebu učiniti da svi moji odnosi funkcioniraju. Ja imam potrebu predati se svakom odnosu jer se fobično plašim gubitka. Znači, ja imam potrebu da je u životu uvijek sve ok. Velika je stvar to razumjeti. Jer vi kad to razumijete, onda vi možete razumjeti i vaše postupke. Vi onda možete razumjeti zašto ljudima dajete jako puno kredita. Možete razumjeti zašto ćete nakon svađe uvijek biti vi ta osoba koja će prva nazvati i slično. Znači, vi razumijete zašto postupate na određeni način. E sad, da li se to može izliječiti? Znači, opasnost suovisnosti je kada ona postane opasna za nas. Znači, kad ti neki naši
neka naša postupanja ugrožavaju naš integritet. Znači, kada smo mi popustljivi prema osobama koje nas vidno zlostavljaju, to je onda već opasno i može biti opasno po život. E sad, ja sam mišljenja, znači, kontrapopularno mišljenju, i mislim da ću zapravo baš u kontekstu rješavanja suovisnosti u biti pripremam svojevrsni, ajmo reći, neki tečaj. Znači, kako to riješiti? Stay tuned, što bi rekli. Ja sam mišljenja da se suovisnost ne može apsolutno i u potpunosti izliječiti. Držim da se može zaliječiti, držim da se njom može upravljati, držim da se s njom može živjeti, međutim držim da se ona ne može, tako rekoći, izbrisati. Znači, ako izliječiti nešto, znači to izbrisati, kao recimo kada imate... kada imate virozu i onda vaš imuni sustav, znači imate virozu, znači taj neki virus ušao u vas i ne znam, šmrcate, kašljete i slično. Šta znači izliječiti virozu? Znači vaš imuni sustav napada te viruse, ono poždere ih, probavi i eliminira iz vašeg sustava, znači viroze nema. Ja mislim da ako to znači izliječiti, onda držim da se suovisnost ne može izliječiti, znači vi ne možete nikad eliminirati taj dio sebe, osim lobotomijom, jel? Ali, to je isto okej. Okay. Znači, s čim ljudi uvijek nekako ratuju, misle da ako će raditi na svojoj suovisnosti, da će ta suovisnost nestati. I onda, ja uvijek imam onaj jedan primjer, i zapravo ljudi najčešće imaju, najveći im je problem prihvatiti da suovisnost neće nestati. I onda ja kažem, ok, ajmo ja vam vrlo brutalan primjer. Jako brutalan primjer će biti žrtve amputacije. Kako se žrtva amputacije oporave, da ne kažem izliječe? Znači, žrtva amputacije, toj osobi ne izraste ud pa se izliječila. Kako se žrtva amputacije oporavi? Pa prvo i osnovno, nakon što rane, i da se mislim ono, ne daj Bože, to su stravične stvari, prvo i osnovno rane za cijele, međutim, ključno je da žrtva amputacije prihvati da više nikad neće biti, ajmo reći, u komadu. Mislim, doslovce neće više biti u komadu i jednostavno prihvati da ud kog više nema, neće ga više nikada biti. I mislim da će, mislim, ne znam kako je, hvala Bogu ne znam, i hvala Bogu većina nas ne zna kako je to. I mislim da onog trenutka kada ta osoba prihvati da nema ud, onda ide i pita se, ok, i kako ću sad ja živjeti, znači, bez tog uda. I onda... znači ide na fizikalne terapije, dobije protezu, nauči, ne znam, rukovati rukom ili nogom, već šta god, znači ovisno o udu koji fali, i izgradi si novi život koji je u nekim slučajevima, ma kako se to ludim činilo, nekada možda bude kvalitetniji taj novi život od onog života prije. Jer mi kada, znate, to su zapravo filozofska pitanja i stvarno mi živimo u jedno divno vrijeme kada je tehnologija toliko uznapredovala da nerijetko zamjenski dijelovi nas funkcioniraju bolje od stvarnih. To su vam recimo one priče... Oskar Pistorius, koji možda ga znate po onom slučaju ubojstva, ali znači kako on nema obje noge, a zapravo ima bolje rezultate u sprintu od, znači, ljudi koji imaju noge. Zašto? Zato što su njegove umjetne noge od specijalnih materijala karbon kevlara čuda, i on zapravo
je u prednosti. Znači, šta ja time želim reći? Ja time želim reći da analogno kako, znači tu je sad pitanje gdje prestajemo biti ljudi, a postajemo cyborzi, ali to što nešto nemamo i to zamijenimo nečim drugim ne znači da će nas to unazaditi. Možda će nas bitno unaprijediti. Kao što recimo, znate ono, svi vjerojatno imamo neke krunice u ustima. Kako je u biti taj porculan od kog se rade krunice zapravo mnogo kvalitetniji materijal od same cakline. Znači, mnogo je bolji, znači, umjetni zub od stvarnog prirodnog zuba. Tako da, zašto ja to govorim? To što ste suovisni, nemojte to shvaćati tragično, nego prihvatite to kao objektivnu istinu, kao činjenicu i vidite šta s time možete napraviti, a da unaprijedite svoj život. I na koji način hendlati tu suovisnost, a da živite kvalitetno. I vjerujte mi, možda ćete se iznenaditi da ćete upravo zahvaljujući suovisnosti izgraditi si život koji je kvalitetniji život od znači ljudi koji su koji nemaju problem, znači suovisnosti i su viška empatije. Tako da ništa nije apsolutno dobro ni apsolutno loše. Znači, imajte to na umu. Ono što je bitno, prihvatiti stvarnosti, prihvatiti činjenice baš onako, što kažu Ameri, at face value, znači onakvima kakve jesu. I onda vidite šta možete s tim napraviti, a da vama bude dobro. Evo, to je ono što vam ja želim, da vam bude dobro u životu. Hvala vam, znači, na još jednom divnom, inspirativnom razgovoru i hvala vam na svim komentarima koji me, znači, dalje inspiriraju. Ako želite raditi sa mnom, svakako mi se javite na mail. Ako želite podržati moj rad, možete mi pustiti donaciju. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ciao!